Gledam prijatelje podivljale od tuge, njihove tople oči, pokrete, nalik na životinske, sve teže to podnosim, nismo se stigli voljeti. Roditelji su nas grlili, lizali naše krzno, brisali naše umazane obraze, brat je kao bolest gmizao našom velikom kućom, oni su čuvali naše živote, oštrili su kandže, režali, sve su činili, teško mi je to priznati, ali nisu nas stigli voljeti. Možda smo sve to samo sanjali, ljude u uniformama i kako nas odvajaju po imenima i kako nas rijeka napušta i šuma grije. Šuma traje samo jednu zimu, a ne zna se kad će ovo prestati. Sve teže podnosim stare košmare, nismo se stigli voljeti. Trgujući tugom i beznađem, trampio sam mlado za par sati halucinacije, ostavivši je da plavuje samotno usred naše ljubavi. Zato je pjesmom pitam kako si, nisam je stigao voljeti. Nitko od nas ne zna živjeti, pomiješali smo stvarnost i snove, pjesme i filmove, odživjeli, usudili se na avanturu glumeći heroje, oko nas kamen, tundra, more, stojimo na glečeru, u šumi, gradu, sve smo pobrkali, drugačije nismo znali, izgubljeni, tužni i nigdje, jer nismo se naučili voljeti. Mi smo neadekvatni, mi nedovoljni, mi smo šteta, mi smo talog, mi neupotrebljivi, mi mirni, mi mohodimo, mi sprovodujemo, mi glagolimo imenice, mi smo množina od ja, mi nemamo nikoga, mi sami mimujemo pjesmu, mi mislimo minimalno, mi bez svrhe, mi mesom začinjavamo, mi ključamo, mi mjehurići mirisni, mi svjesni da smo samo ja, mi je gomilanje jastva na kauču, mi jastvom trgujemo, mi spremni potpisati priznanje kao pjesmu, mi izdajnici čak i vlastite neadekvatno, mi mirni terorizam propovjedamo, mi mimikriramo, mi miksamo mišljenje, mi mišlimo miševe, mi ne mišomorimo, mi mimoišli mine mišljenja, mi mineralni, mi tegle mijemo, mi veličanstveno beskorisni, mi moramo to inzistirati, mi kao ja deklarirani, mi nepriznati, mi loše obrijani, mi brijemo naše brige, mi se češem gdje me svrbi, mi se nad tipkovnicom grbi, mi se baš lijepo zabavljamo, mi džemujemo, mi smo šala na moj račun. Ne želim biti dostupan za smrt, iako po kašlju koji odzvanja jutrom čujem kako se raspituje za mene. Prvi je dan jeseni, a već sam u nesporazumu s kišom. Ne želim biti dostupan za sve te ozbiljne prijatelje koji uvijek imaju neku lekciju i rješenje za moj beznadežan položaj i nikako ne žele povjerovati da mi je sasvim dobro. Ne želim biti dostupan za prodavce instant rješenja, za reklame koje me podsjećaju što mi sve nedostaje. Ne želim biti tu kada dođu sa svojim obećanjima, sutra neće biti bolje, gotovo da uživam. Ne želim biti dostupan za to što nazivamo ljubavlju, zavedeni smo vjerom očajnika, a to je stari trik žudnje, ali nitko nikome nije spas. Ne želim biti na usluzi tvojoj nježnosti, tijelo mi je modro od milovanja, a ti nisi zaslužila suze za svoj tihi rad na mom duševnom zdravlju. Anđeli proklinju Boga i gase cigarete na raspelo, ali on se navikao na samoću koju su mu ljudi namijenili, ni kazna nas neće stići. Nemoj se penjati na ovo drvo na kojem pokušavam postati list, tvoja predanost i uvrijeda mojim nastojanjima, više nikada ne želim lagati, pišem se ovo, zato što želim uništiti svijet.